draga braćo Hrvati. Obistinili su se riječi blaženog Alojzija Stepinca. Komunizam se od laži rodio, od laži živi i od laži će umrijeti. Komunizam je umro, ali posljedice štete koju je nanio osjećate i vi danas. Još uvijek ima majki koje nikada nisu saznale gdje su im pali sinovi. Još uvijek ima djece koja nikada nisu vidjela grob svoga oca. Komunizam, iako je ubrao najviše ljudskih žrtava naših života, nikada nije službeno osuđen, a njegovi počinitelji nikada nisu odgovarali. Živo svjedočanstvo toga jest i ova jama Jazovka, ponor u koji je bačeno i usmrćeno 814 nevinih duša, ranjenika, civila i časnih sestara. A ipak, nitko za to nije odgovarao. Njihova krv, naša krv, i dalje vapi Bogu s ovoga mjesta. Ta istina peče i danas, jer mnogi je ne žele čuti, no ona je poput sjemena, zakopana duboko, ali kad jednom nikne, nitko je više ne može iščupati. I zato vas, braćo i sestre, mi iz ove jame molimo, nemojte nas prepuštati šutnji i zaboravu, nemojte nas svesti na brojke, nemojte nas učiniti fusnotama povijesti. Učinite nas dijelom svoga pamćenja, svojih molitava, svoje vjere, jer kad se narod odrekne svojih mrtvih, odrekao se i svoje duše.